Jutro, proljeće, kafa i dvorište. 4 riječi koje daju savršenu sliku mira i spokoja. U tim trenucima, dok se para od kafe diže u zrak, osjećam kako svijet usporava i kako sve dolazi na svoje mjesto. Šoljicom omiljene kafe ispijene u miru vlastitog dvorišta za mene nema ništa ljepše nego tako započeti dan. To je trenutak tišine i uživanja u sitnicama koje život čine ljepšim. Dani u aprilu znače i mnogo trave u cvjetnjaku koju je vrijeme srediti.
Nakon radova u vrtu cijeli dan, vrijeme je zaliti povrće u gredicama i posudama sa vodom u kojoj je potopljena kopriva. Još uvijek svježe od noći, novi dan je bio ispunjen rosnom travom u dvorištu. Brzi doručak bio je prava oda proljeću, svježa salata iz vrta u pratnji tople razljevuše i domaćeg svježeg sira. Svaki zalogaj bio je podsjetnik na to kako je malo potrebno za sreću i zadovoljstvo. Dok smo jeli, kroz prozor smo promatrali dvorište koje se budilo, a ptice su pjevale svoje jutarnje simfonije. Nakon doručka došlo je vrijeme za zadatak koji me je čekao, preseljenje biljaka iz prizemlja u vanjsko dvorište. Nakon što sam orezala pelargonije, nove reznice ću pokloniti, a mali dio staviti u zemlju kako bi pokušala razmnožiti nove biljke i sve ću to iznijeti van u hlad, a kasnije na stalno mjesto tokom cijele sezone. Nakon podnevne kafe sa Arminom obavila sam pekiranje povrća koje sam sijala prethodnih dana, a zatim sam očistila ovaj dio prizemlja.
Nakon što sam sredila i dio cvjetnjaka iza kuće, došlo je vrijeme da malo osvježim biljke sa vodom u kojoj je potopljena kopriva. Iznešene i orezane biljke sada ne izgledaju lijepo u dvorištu, ali za nekoliko dana neće biti tako. Njihove gole grane i odsječeni listovi trenutno odaju utisak grubog zahvata, podsjećajući na hirurški oporavak. Ali vrtlar zna tajnu. Ovo privremeno ružno stanje je neophodan korak ka bujnosti i ljepoti. Svaki rez je obećanje novog rasta, a svaka ogoljena stabljika poziv na pupanje. Novi proljetni dan je osvanuo. Podne je započelo pripremanjem kafe. Njen bogati miris ispunjavao je kuću i najavljivao opušten dan i našeg svakodnevnog gosta.
U dvorištu su čekali svekar i muž spremni za uživanje u zajedničkom obroku i kafi. Dvorište nas je čekalo spremno da postane naša trpezarija pod otvorenim nebom, a glavni junak dana, nabubreni grah, već je bio spreman za dugotrajno krčkanje na roštilju. U zraku se osjeća miris dima i pečenog graha s roštilja, dok na stolu stoji još uvijek dobro hladna kafa, stvarajući savršenu simfoniju proljetnog dana. Samo ima što dođe, bolje mi se obrši. Ja dobro ljuva i onda sol. Ja ne bi isprljala ovo kad sprašta htio. Manje je bolje ovo. Ovaj dan, ispunjen malim trenucima sreće i zadovoljstva, podsjeća me na ljepotu jednostavnog života, na važnost obitelji, prirode i trenutaka provedenih u miru. Dok se sunce spušta, znam da je ovo samo jedan u nizu predivnih dana koji dolaze. Osjećam zahvalnost za sve što imam i za sve što dolazi. U kuhinji med od maslačka, plod svekrovog branja, čeka da se spakuje i jedan dio podijeli. Svaka kašika tog meda nosi priču o poljima u muževom rodnom mjestu, o toplini obitelji i o proljeću koje donosi obilje.